nas nema puta i oko tebe ruši sve se. Ne odustaj, bit će sutra i putne vode izbistre se. Kad te lomi gorka tuga i sve ti želje sprži plamen, a nema ništa osim muka, pa misliš da je kraj, amen. Si ostao bez mača štita, dok sude moćne laži vlasti, a njihova sikće zmijska svita, da ćeš zginut, da ćeš pasti. Ti znaš ko kri svoj hrabro nosi, spasit će sebe i sve druge, i onim koje život kosi, Isus reče, zvanut će se. Ti znaš da naprijed treba ići, nikad na boku da stati, i kad se ne ona te sruši, i Boga prije u duši. Gno roke i budeš sam ko vuku gori, lovi naprijed sve do luke, ne odustaj, ti se bori. Prisegni čvrsto na svom križu, na oštrici ljutoj svoga mača, da ćeš stignut u rovnu hižu kao tvoj i djed i čača. Ti znaš da naprijed treba ići, nikad na boku da stati, i kad se ne ona te sluši, i Boga grije u duši. Da, poštovani gledatelji televizije Jaran, dobro večer, dobrodošli. Još jedan četvrtak, vašu omiljenu emisiju Pisme za dušu na televiziji Jaran. Evo ga za početak, mogu reći, meni večeras jedan poseban gost. I to sa jednom lipom pismom, nakon blagdana svih svetih, nakon dušnog dana, sa pismom ti znaš da treba naprijed ići. To je pisma iz mjuzikla Bečka urota, ako se ne varam. Moj gost je večeras gospodin Frane Bogdelija. Dobro večer. Dobro večer, Ratko, i dobro večer svim gledateljima TV Jadran. Evo sad, dakle, zašto sam ja večeras doveo gospodina Franu Bogdeliju na početku, baš zbog ove prigodne pisme, a onda ću reći svega toga zato što gospodin Frane Bogdelija davno je rođen u otoku kraj Sinja, u obitelji njih sedmero, ako se ne valjam, tako, najstariji sin. Je, najstariji sin. Od sedmero, šestero živućih. Šestero živućih, dobro. Pa je osnovna škola bila u
Sinju. U Otoku, rodnome, a gimnazija u Sinju. Gimnazija i to teološka. Klasična gimnazija kod mojih fratara u Sinju. Tako je. Je. I put ga odvede u Cirih, odnosno u Bern, u Švicarsku. Najprije u Fribur. Na studiji. Na studiji, onda postane jedan magistar. Pa onda drugi magistar. Dva puta magistar, sociolog. Dupla magistratura. Dupli. Dakle, klinički psiholog, psihoterapeut. Je, i to. U svakom slučaju. I docent je u Cirihu. I ono što je najbitnije u svemu tome, čovjek koji radi na očuvanju klapske pisme, na očuvanju Dalmacije, pa čak i tih punih 50 godina u Švicarskoj, je li tako? Upravo idućih dana napunja se 50 godina sam u Švicarskoj. Nevjerojatno. Da, tako, krajem 71. sam otišao i eto, otišao na studij i ostao. I to je to? I cijeli život proveo u praktičku Švicarskoj. Ali se vuče rodom je kraj, odnosno Dalmaciji. Uvijek. Moram reći da je gospodin Frane Vukdelijas napravio jednu predivnu klapu, Chorus Croaticus, prije punih, ako se ne varam, 35 godina. 35 godina, iduće godine slavimo 35. obljetnicu, je. To je klapa koja je imala stvarno velike uspjehe, koja je puno nastupala i prezentirala Hrvatsku, odnosno i Dalmaciju, sve to od pokojnoga pape Ivana Pavla II. Tako? Do svim stranama smo pjevali. Do pokojnoga predsjednika doktora Franje Tuđmana, je li tako? Dakle, vi ste ti... Imao sam sreću i priliku družiti se sa pokojnim predsjednikom. Tako da je to jedna posebna čast meni bila. I to je lijepa uspomena, naravno. Definitivno. Je. E sad ovako. Mene sad zanima kako je to došlo do toga da se bavite glazbom, odnosno kakav je taj poziv bio nakon te klasične gimnazije, pa sad odlazak, kako je to izgledalo uopće? A kako je to izgledalo? Vrlo jednostavno. Ja, koliko god se sjećam iz mog djetinjstva i ono, počeo sam pjevat. Dobro. Mi bi rekli pjevat i... I od tada me prati glas, zbog toga su me u rodnom mjestu nazvali Grdelin. I mene nitko u rodnom mjestu nije poznavao po mom, znali su moje krsno ime, ali svi su me zvali Grdelin. Dakle, i to mi je ostalo. Frane Grdelin. Dobro. Ja sam od malena volio pjevati i pjevao i naravno... Da li je to nasljedno bilo od oca, majke ili kako? Otac je imao vrlo dobar gromoglasan glas, on su pjevali Reru, Ojkovicu, pokojni stric, pokojni did je također znao zapjevati vrlo lijepo. Dakle, ima tu neke genetske... Ima reći genetike, ali... Ja sam od malena već vidio da volim pjevat. Dobro. I tako je ostalo. A razvio sam taj glazbeni osjećaj i to pjevački osjećaj kad sam došao u gimnaziju kod fratara. Tu sam se usmjerio, učio sam klavijaturu, orgulje, pjevat gregorijanske pjesme, naravno, odnosno antifone. Latinske mise. Dakle, sam ja puno toga repertoara na taj način sticao. Dakle, to je bio moj, ajmo reći, početni glazbeni put. Dobro. I tako sam nastavio. I mnogi su mene vidjeli nekog, ajmo reći, budućeg i tako dalje, međutim, ja sam otišao drugim smjerom. Ali sam zadržao glazbu i pjesmu. Kako ste došli do Švicarske, to mene zanima. Jednostavno ili kako? Nije to baš tako jednostavno. To je bilo 71. kraj 71. Zna se šta je tada bilo, ali međutim, moje osobne prilike i cijela situacija su me nadahnuli da bi trebao otići vani. A kako je moj pokojni rođak Fra Ignacije Vukdelijas prethodno studirao u Friburu, ja sam odlučio ići baš tamo, u njegovim stopama, tako rekuć, na sveučilište u Friburu, jer se tamo studiralo na dva jezika, na njemačkom i francuskom. I to je bilo za mene vrlo zanimljiv izazov. Veliki izazov. I tako je to krenulo.
To je jednostavno. Došao sam onako... Kao mladić. Ono, poletno, možda čak i malo naivno. Bez znanja jezika, bez ičega. Znao sam nešto, ali nije to bilo to da bi ja mogao sad, što ja znam. Ali sam znao nešto prilično dobro njemački, ja sam maturirao njemački. Pretpostavljam sam nešto učio i francuski, italijanski, međutim sve je to bilo ono, ajmo reći, rudimentarno. Međutim, ja sam poslije to dobro ovladao jednim, drugim, trećim jezikom, tako da sam se dobro snalazio. I onda, jedan studij, drugi studij, tako dalje, i specijalizacije, i to onda je to krenulo. Evo ga. Ali cijelo vrijeme ja sam držao jedan mali korak uz... I tamo sam pjevao u crkvama, pozivali su me, i onda sam počeo... Prijatelji su me natjerali da upišem konzervatorij. Radio sam, studirao sam još da pije konzervatorij. To je bilo, ono, nakupilo se. I onda sam to počeo, solo pjevanje, malo teoriju glazbe na konzervatoriju. Međutim, to je bilo prezahtjevno. Onda s vremenom sam morao donijeti odluku, hoću li ja ostati u klasici ili ću pjevati nešto što je meni pristupačnije. Jer teško je pjevati Verdija, Puccinija, da znam, sve da te... Da, treba vremena, normalno, puno više. I discipline, i vremena, i tako dalje, i tako dalje. Tako da sam ja ipak se vratio mojoj prvoj ljubavi, dalmatinskoj klasičnoj pjesmi, crkvenom pjevanju, vodi zborove, dirigiranje, i tako dalje. Eto, to je moj bio ono pjesmi. Ali sad ovako, jedan čovjek iz Dalmatinske Zagore, iz Otoka, dođe u Švicarsku i odluči se biti psihijatar, odnosno psihoterapeut. Kako to? Odakle to? Pa nije to baš tako, evo, ovako, najprije, kako sam ja studirao početno filozofiju i teologiju i to sam priveo kraju, a nisam ostao u crkvenim strukturama, nego sam ostao u laičkim strukturama. Aha, to je to. I onda sam tražio, ajmo reći, nadogradnju svog tog mog znanja i studija. Onda se klinička psihologija i žurnalistika i konzervatori su se meni nametnuli kao recimo jedan logični slijed moje naobrazbe, izobrazbe, odnosno usavršavanja. Dobro. A psihoterapija je specijalizacija nakon završenog magisterija studija. Aha, dobro. I onda to je specifična, specifični dakle, rad na određenoj metodi i, naravno, rad na samome sebi. Dobro, dobro. To su dva ključna uvjeta. Dakle, metodu se uči i radi se na osobnom sazrijevanju, osobnosti, svim mogućim, ajmo reći, takozvanim, ajmo reći, drugom stranom medalje samoga sebe. Dakle, vlastitom sjenom, koja se obično ne vidi. Zavirio. I to me usmjeravalo i tako sam postigao 2-3 specijalizacije, naravno, i tako je krenulo. I to je to. U struci, klinici, psihoterapiji i tako dalje, ali rad. Dobro. Recite mi sad ovako, na početku smo imali prigodu čuti ovu vašu pjesmu Ti znaš da treba naprijed ići. Je. Malo o toj pjesmi, kako je to nastalo? Pjesmu je napisao moj prijatelj i naš mentor Klape Korus Vratikus, profesor dr. Frašimu Šito Ćorić. Mi smo, dakle, to u njegove režiji, njegove tekstovi i skladbe, ovu pjesmu sam ja izveo u mjuziklu u Bečkoj Uroti, gdje sam također imao priliku glumiti Zrinskoga. To je bilo u četvrtom mjesecu, jer je 31. četvrtog bila obljetnica, 350. obljetnica pogibije, odnosno mučke pogibije hrvatski velikana Zrinskih Frankopana. A cijela povijesna priča je ta da sam ja 71. također u Splitu glumio Zrinskoga. Zanimljivo. Dakle, to je ta poveznica 50 godina kasnije. A cijela ova priča u ovoj pjesmi Ti znaš da naprijed treba ići. To je ta ohrabrenje da svi mi padnemo, svima se dogode nezgode u životu, svi mi trpimo na određeni način. Svi imamo svoje križeve. Svoje križeve. Hrvatska povijest je puna tih križeva, puna tih opterećenja povijesnih.
I moj prijatelj Frašito je napisao jedan fenomenalan tekst i zamolio me da ja tu pjesmu otpjevam, jer kao da bi to meni u ulozi Zrinskog i odgovaralo. Tako da sam ja i ovu pjesmu zavolio i volim je izvoditi jer je stvarno puna sadržajna. Ima puno poruka. Dakle, križ treba prihvatiti. Iako padneš, ustani, idi naprijed. Ne daj se. Bravo. Bori se. Bravo. To je ta poruka. I kroz povijest, naš hrvatski narod je uvijek bio suočen sa tim nasrtajima izvana, borbama raznim. I uvijek su morali kao Feniks, kao Krist iz groba uskrsnuti i živjeti dalje. I danas imamo svoju državu. Bravo. Jako lijepo, jednostavno rečeno. I to je upravo zahvaljujući tom simbolici, uzmi svoj križ, nemoj, idi naprijed. Ti znaš da uvijek treba ići naprijed. Bravo. Eto ga. Bravo. To je ta poruka. Dobro, evo, u početku smo upoznali dakle, jednu laganu, kratku autobiografiju, biografiju gospodina Frane Bugdelije. Sad ću ja nastaviti sa nekim skladbama koje je on otpivao na raznim festivalima, prigodama to, pa ćemo malo o svakoj skladbi porazgovarati. Ja ću režiju zamoliti da nam pusti matricu, naravno, gospodin može. Frane piva uživo večeras. Dobro, dakle, ne viđa vas, prijatelji stari, idemo čuti to. Može. Ne viđa vas, prijatelji stari, vjetrovi nam odnesoše vrijeme, omokle su stare dobre pjesme, nestale su stare dobre teme. Gdje su sada one naše noći, kad smo zore čekali mirane, pjevajući i smijući se glasno, nema reći kada će da svane. Sjećanja su svakim danom bljeđa, na sve ono prolazile žurno, život nas je udesio teško, ratovima platišmo svoj danak, mnogi od nas izgubiše sanak. Ne dajemo se, prijatelji stari, ostanimo kao što smo bili, stvarajući provodimo dane, jedno mora i nama da svane. Sjećanja su svakim danom bljeđa, osim ono što nas danas dijeli, sve odnese zaborav sa sobom.
Dakle, 06 08 08 08 0, možete se javiti, postaviti pitanje našemu Frani Vugdeli ili poslati SMS poruku sa upitom ili nekim većim informacijama. Ova pisma je bila na nekom festivalu ili nije? Bila je na festivalu u Mostaru, Melodije Mostara, prije 3 godine. Prije 3 godine? Je, i za ovu pjesmu smo dobili autor i ja zlatnu plaketu. Bravo, bravo. Tako da je to... E sad moramo spomenuti, ko je vaš autor? Autor je teksta i melodije Valentin Ćorić. Uglavnom svih vaših? Uglavnom, glavninu mojih pjesama pisao je Valentin Ćorić. Moj prijatelj, pjesme su nastale iz specifičnim okolnostima, međutim, pune su sadržaja i znakovite su. Dakle, kad nekoga stavite u zaprečak godinama, kao što je Valentin morao provesti u sužanstvu, i iz tog sužanstva je pisao pjesme. Dobro. I nastala je i melodija, i obrada, i tako dalje, i tako dalje. Zahvaljujući njemu, zbog njega, ja sam počeo uopće pjevat solo pjesme. Jer inače sam ja klapski čovjek. S klapom mojom već 10 ljećima nastupan i pjeva. Međutim, ovo me je nadaknulo zbog Valentina da uradim njegove pjesme, jer je stvarno napisao par vrlo lijepih pjesama za koje smo već dobili neke nagrade itd. A Valentin je inače iz Dalmacije ili? Valentin je iz Čitluka, iz Spaoče, dakle, Hercegovac, Hrvat, Hercegovac od glave do pete. Zanimljivo, zanimljivo. Hrvatski general, ministar unutarnjih poslova u Bosni i Hercegovini u svoje vrijeme. Je li? Da, ali je, naravno, zbog haških procedura i laži i opterećenja, sada, ajmo reći, u zatišju što se tiče politike i ostaloga. Zanimljivo. Je, ali haški tribunal ga je malo s te strane, ajmo reći, pritiskao, neopravdano, da se razumijemo. Dakle, ali nastale su ove lijepe pjesme, zahvaljujući upravo tim okvirima, nastale su ove lijepe pjesme. Dakle, zamislite nekoga koji je u pržunu, u pritvoru, i piše ovakve pjesme. Da, da. Iz tog ozračja. Dakle, iz te, ajmo reći, iz tog životnog okvira nastaju velika djela. Dakle, to je, po mome shvaćanju, transformacija sudbine. Dobro. Transformacija, dakle, preoblikovanje. Dakle, stvaralački duh nastaje u najtežim okvirima za osobu o kojoj se radi. To je veličanstveno mene osobno. Ne samo što se mene tiče kao prijatelja i poznanika, nego kao i stručnjaka i psihologije. Jeste se vas zaupoznali? To me zanima. A mi se poznamo već u studentski dana, to je davna priča. Znači studentski nekoliko dana. 10 ljeća unazad. Da. Dobro. Cijelom obitelji, tako dalje, ali ove pjesme su tamo nastale. Biće ih još. Biće ih još, to definitivno. E sad idemo poslušati kako je to Valentin izrekao, možda iz tog stadija kada je rekao kad se vratim, ako se ne vratim. Kad se vratim. Kad se vratim. Idemo poslušati tu skladbu. Je. Može? Ja. Režija, može? Kad se vratim, prijatelji moji, grijat će me sunce poslije kiše, čekat će me zore što se bude, stare čežnje kojih je sve više,
čekat će me zore što se bude. Stare čežnje kojih je sve više, ostak želja vinograda rodni, plavog neba, sunca koje sviće, majke, oca, dragih kojih nema. Moje suze ispratit će kiše, majke, oca, dragih kojih nema. Moje suze ispratit će kiše. Vjetrovi će puhat kao nekad, moline Boga da me tamo nose, dragu zemlju poljubit ću tada, zalit suzam mjesto njene rose, dragu zemlju poljubit ću tada, zalim suzam mjesto njene rose. Ostak želja vinograda rodni, plavog neba, sunca koje sviće, majke, oca, dragih kojih nema. Moje suze ispratit će kiše, ostak želja vinograda rodni, plavog neba, sunca koje sviće, majke, oca, dragih kojih nema. Moje suze ispratit će kiše, majke, oca, dragih kojih nema. Bravo, dakle, evo, definitivno u ovoj pismi sve rečeno, njegovo, kako se on osjećao, kako je to sve bilo. Neka gospodin Valentin nastavi pisati ovako lipe pisme. Je. Imate i stalnog aranžera, odnosno i povremenog jednog našeg Splićanina, to je Želimir Škarpona, to ću spomenuti. Je, poslije on dolazi njegova pjesma Želimirova i Kurtovića, međutim, ove aranžmane sa pjesme od Valentina radio nam je jedan naš glazbenik u svom studiju u Cirihu, Tino Moštak, koji inače obitelj, svi su glazbenici, otac, on, brat, imaju orkestre, svaki ima svoj neki orkestar, sastav. Tako da uspostavili smo jako dobru suradnju i on ovdje ima visoki vokal, pjeva on, pjeva također lijepo. Ova, kad se vratim, ne samo da je Valentin pogodio sebi šta njega... nego i vama. Meni je osobno ovo, ono, stalno čovjek sanja, ono, snađaš se u svijetu, što bi naš svijet rekao, i tako dalje, i tako dalje. Međutim, uvijek nešto vuče. Uvijek nešto vuče prema jugu, prema Dalmaciji, prema Hrvatskoj. I upravo to, kad umru roditelji, njemu su umrli jedan i drugi dok je bio odsutan. U međuvremenu su i moji umrli. Dakle, sve to... I ova pjesma je na Opuzenu, festival na Opuzenu, Melodije Hrvatskog juga, dobila nagradu za najbolji tekst. Bravo. Dakle, to je već jedno vrlo lijepo vrednovanje od strane festivala, žirija, da smo za ovu pjesmu Valentine dobio nagradu kao najbolji tekst. Dakle, to je jako kvalitetno što on piše. Ne mogu da ne primijetim da imate zanimljivu majicu ispred tog sakova. A, to je moj ponos, to je... Korus Kroatikus. To je moj ponos, Korus Kroatikus, jer ja sam taj tu klapu osnovao, osnivač pokretaš te klape, jedini živući preživjeli član koji još tamo djeluje,
Ovi ostali su se, stara generacija se vratila, sad ja stvaram drugu i treću generaciju, polako oformljujem da klapa zaživi kad ja ne budem mogao više pjevati. Tko će to voditi? Imam sad jednoga jako dobrog glazbenika, koji je inače profesor tamo na konzervatoriju u Bernu, vodi različite zborove, bio je u Austriji također, tamo je studirao, dobio je puste nagrade, predaje teoriju glazbe, uči dicu glazbu i prehvatio obejeručke, kad smo bili ovo ljeto gosti ovdje u emisiji, on je svirao na klavijaturi, inače je vrhunski glazbenik, završio je naravno akademiju, dakle profesionalac među nami. Uh-huh. Ali je zavolio klapsko pjevanje, inače porijeklom iz Primoštena. Tako da ima to je ono što ja moram naglasiti, da klapa Chorus Krauticus nije čista dalmatinska klapa, nego da ima članova iz cijele Hrvatske. Da. Od Slavonije pa... Slavonaca, ima dvojica Slavonaca. Da. Jedan je iz Rijeke, dobro, Marko je ovaj jedan iz Primoštena, iz Zagrebčane u stvari. Da, zanimljivo. Jedan je iz Srednje Bosne, iz Travnika tamo. Dobro. Sada gitarist, jako vrhunski gitarist. Pa onda, moj sin, šta bi reka, rođen tamo, odrastao tamo, ali eto sad prihvatio je klapsku pjesmu. Šta još ima, dobro ima Spaga, imam ovaj bas bariton, ima... To je otprilike, ima nas sa svih strana. Koliko vas ima u klapi? Trenutno nas ima devetorica. Dobro. Kad smo svi na okupu. Uh-huh. A onda ima jedan, ima dvojica novih koji bi trebali biti 10 i 11, koji se pomalo uključuju, koji bi trebali sad ući s nama, mlađa generacija, naš mladi inženjer. Tako da računam s njim da s vremenom bude formacija između 8 i 10, 11 članova. Eto, dobro. To otprilike. Dobro, znači, pored toga što vi radite sa klapom koji ste osnovali, i vi naravno imate i nastupate i samostalno, tako? Pa povremeno, posebno u crkvama, recimo za mise, uh-huh, kad triba, pjeva neke crkvene pjesme, što ja znam, Panis Angelicus, Ave Maria, i te ono poznate neke stvari. Uh-huh. Međutim, ja sam već daleko više od toga otišao, sad sam više manje u ovom, ajmo reći, u lakim notama. Uh-huh. Pa ono, pokušavam jedno i drugo, znači, to je dobro. Kombinacija, malo šansona, malo klapska pjesma, malo ova ozbiljna crkvena glazba, tako to prilike. Ali uspjeli ste to spojiti, to bi drago? Pokušavam. Iziskuje to jednu fleksibilnost i vokalnu, i inače, dobro. To otprilike, nekako se snalazim. Što ste nam sljedeće pripremili? Sljedeća vaša skladba je? Čežnja. Ova je najznakovitija, također je dobila na festivalu u Opuzenu na Melodijama Hrvatskog juga prije isto 3-4 godine, ne znam točno godinu kad je bilo, dobili smo posebnu nagradu festivalskog žirija. Bravo. Tako da, ali stavno nagrade osvajate. Dobili smo 4-5 nagrada. Bravo. A ja nastupam tek solo od 2016. Znači u 5 godina, ne vero? Tako da, zadovoljni smo. Super. I autori i ja, kao i izvođač, interpretator. Bravo. Tako da, otprilike. Dobro, idemo poslušati. Čežnju, da. Jako znakovita pjesma. Njega nema godinama dugim, savili mu laži oko vrata, a on sanja neke bolje dane, a njih nema i sve ih je manje. Za njim osta dijete koje raste, za njim majka sa suzam u oku, mole
Boga da ga vrate kući. Dočekat ga godina ne mogu. Mole Boga da ga vrate kući. Dočekat ga godina ne mogu. Prolazili Božići su redom, čežnja rasla s nerekom u toku. Dijete posta, djeva koja sanja, svoga oca s toplinom u oku. Dijete posta, djeva koja sanja, svoga oca s toplinom u oku. Čekali ga roditelji željno, svijeće su im gorjele do zore. Otišli su s mirom s ovog svijeta, sanjajući sina koga vole. Živi nada oni što ga žele, molitve im dojadile Bogu. Smijeha nesta i pjesma je tiša, lica hladna sakriti ne mogu. Smijeha nesta i pjesma je tiša, lica hladna sakriti ne mogu. Prolazili Božići su redom, čežnja rasla s neretvom u toku. Dijete posta, djeva koja sanja, svoga oca s toplinom u oku. Prolazili Božići su redom, toplinom u oku. Dijete posta, djeva koja sanja, svoga oca s toplinom u oku. Svoga oca s toplinom u oku. Bravo, bravo. Gospodin Frane Vugdelija, gost večeras u emisiji Pisme za dušu. Dakle, 06 08 0 80 80, sve što vas zanima u svezi njegovih pjesama, odnosno u svezi njegovog rada, to me zanima. Kao psihoterapeut, jesu to neke, ili jeste vi specijalizirani za nešto, ili kako to? Jesam, specijalizacije imam više, ali glavne su mi takozvana bihevioralna terapija. Dobro. Dakle, na temelju ponašanja, vladanja, djelovanja i tako dalje. I obiteljska i bračna terapija sistemičkog smjera. Dobro, možete li nam to pojasniti jedno i drugo ono? Dakle, kako bi to ponašao? Dakle, bihevioralna terapija je u suštini promjena odnosa, vladanja, ponašanja, šta ja znam, djelovanja. Osobe. Kao? Osobe. Ili nekoga koji, šta ja znam, prekomjerno pije alkohol, na primjer, o drogama, pomoći mu da se toga odvikne.
Aha, bravo. Ili ko puši, također mu pomoći da se toga odvikne. Bravo, dobro. Ratko, nećemo to sada raditi, ali da primjera radi. Da gledatelji znaju čime se imamo. Davao sam recimo radionice na tu temu, seminare, na obrazbu, na tu tematiku. Tako da, to je kao jedan primjer kako se to može promijeniti, način ponašanja ili način konzumacije. Bravo, dakle, korištenja opojnih sredstava, bilo koje vrste. Ovo drugo? Ovo sistemička, to je više rad s obiteljima, dakle, rad, odnos prema nekome. Dakle, kako bi to kazao, dakle, sistem kao jedna skupina je više nego suma tih dijelova, to je ta, recimo, ta logika. Dakle, ako se radi s obitelji, to znači sve one interakcije, komunikacije i tako dalje, koja je često poremećena, o tome radi se u sistemičkoj terapiji. Dakle, rješavanje bračnih i obiteljskih problema kroz govor, kroz promjene načina govora, ophođenja jedan s drugim. Dakle, ajmo reći u neku ruku, terapija ophođenja, međuljudskog ophođenja. O tome sam dosta tih stručnih članaka napisao, i bračna terapija, i obiteljska, recimo, terapija, pa već imam već jednu namjeru da to i objavim jednoga dana. A, to znači, ja otprilike dođem doma i pitam svoju suprugu, ženu, šta je danas za obid, ona kaže ono što se skuva, a ja nemam pojma o kuvanju. Znači, vi mi pomognete da ja naučim kuvati. Šali se, ali dobro, razumio sam o čemu se radi. Ne, ideja bi bila, u čemu je problem? Koga to smeta? Ako vi i supruga ne možete naći najednički riječnik oko tog pitanja, dobro. I trebate vanjsku pomoć, ja sam tu da vam pomognem da nađete neko rješenje u odnosu na tu temu. A, znači, vi dođete i skuvate obitama buma. Šalim se. Dobro. Ja, skuvao bi ja vama, ali ne obit. Dobro, ja sam razumio. To je. Evo ja, ako se slažete, dakle, došli smo do kraja prvoga dijela naše emisije Pisme za dušu i sad bi jednu lipu pismu poslušao, zove se Ja se vraćam. Da, i simbolična, naravno, pjesma. Simbolična, da. Znači, to je pred kraj prvoga dijela, pa ćemo se vratiti u drugi dio emisije. Može, u drugi dio, što se tiče ove pisme, tko je ovo napisao? Ovo je napisao Želimir Škarpona i gospodin Musap, Dalibor Musap, i tekst je napisao Ivica Kurtović. Mene se jako svidjelo. Tako rekuć, ciljano su to meni ponudili. Aha. Jer, i to sam pjevao također prije 3 godine, 4 na festivalu u Opuzenu na melodijama Hrvatskog juga. Uh-huh. Meni se pjesma jako svidjela, vrlo ugodna, ono, ajmo reći, dalmatinski štih, što bi se reklo, ono, ona, onaj feeling, osjećaj, finoća. I ono, simbolično. Ja se stalno nekako vraćam, ali nikako se vratiti. Nikako se vratiti. Stalno ostajem tamo u Švicarskoj, tamo sam etabliran i socijalno i profesionalno. Znate šta, imam jedno rješenje za vas. Kad bi se stalno vratili, a ne, u stvari, vraćate se, nikako se vratiti. Ja ću vas upoznat s jednim mojim dragim prijateljem. On je inače psihoterapeuta, živi u Bernu. Znači vam on pomoć da se vrati. Dobro. Frane Bugdelija i Ja se vraćam. Može. Godine su duge prošle, odrišena davno cima, presteže ja da se vratim, naresla je kao plima. Samo sanjam lipe slike, neću tako život sili. Ja se vraćam, dragi moji, sve vas volim. Zdravi bili, kad se vratim iz daleka, zagrlit ću svoju ljubav.
naša zvona, kako zvone. Skupit će se opet klapa, razasuta kaj i sime. Pivaće se druge pisme, sad je neko novo vrime. I neću više sanjat slike, tu ću ostat život cili. Naša zvona, kako zvone. Kad se vrati iz daleka, zagrlit ću svoju ljubu i poljubi drage ljude, te tu cvitu juru ljubu, a u ladu starog dvora konja cviće moje none. Čekat podne, pa da čuje naša zvona. Naša zvona, kako zvone. Ne umire pismo, nećeš ni ti. Slušali i živili s njom, dušu i tijelo s pismom si nam da, i još će se pivat, ružo moja, pod vedrin nebo. Kedi se nekad ljubovalo, tvoje je ime u kamenu ostalo. Pisma kud prođe, dušu
Normalan protok krvi kroz vene odvija se pomoću kontrakcije mišića, a vene su opremljene posebnim zalizcima koji osiguravaju protok krvi samo u jednom smjeru. Bilo koji pritisak ili utjecaj na zalizke, poput nošenja tvrde obuće koja izaziva venski stres, dugotrajnog sjedenja ili stajanja, prekomjerna težina i slično, može dovesti do pojave proširenih vena. Jedan od glavnih uzroka nastanka proširenih vena je korištenje nenamjenske obuće. Iz tog razloga tvrtka Dr. Luigi proizvela je Jones za amortizaciju venskog stresa, koji sprječava nastanak proširenih vena na donjim ekstremitetima i omogućava nesmetan rad venskih zalisaka pri hodanju i stajanju. Renomirani proizvođač medicinskih pomagala ima hit proizvod na našem tržištu, a to je zaštitna maska za lice. Maska ne propušta vodu. Može se u kontinuitetu nositi čak do 6 mjeseci. Maska je posebno dizajnirana s bočnim rupicama za cirkulaciju zraka koje su zaštićene pregibima od vanjskih utjecaja. Svaku večer dovoljno ju je očistiti dezinfekcijskim sredstvom. Za potpunu zaštitu preporučujemo upotrebu zaštitne maske za lice uz korištenje DOTS dezinfekcijskog gela koji je prisutan na tržištu u više boja. Gel u sebi sadrži i važne vitamine A, D i E, a idealan je i za nanošenje i dezinfekciju ne samo ruku, već i područja oko nosa i usta. Vrhunska i nadasve udobna maska za lice Dr. Luigi dostupna je isključivo u ljekarnama. Dr. Luigi, vaš najbolji prijatelj obiteljskog zdravlja. Antibakterijski hengel s dodatkom aloe vera obogaćen vitaminima A, D i E. Uništava 99,9% virusa i bakterija. Biocidni pripravak u svim ljekarnama. Svaka ljubav moja ostavila traga, ožiljak i ranu ko uspomena draga. Nikad više takve ljubavi od žena, puno davanja budućnosti nema. Ako život opet priliku mi da, neću više tako voljeti ti ja. Hoću vino, pjesme, žene, one koje vole mene, jednu noć i više nikada. Ako život opet priliku mi da, neću više tako voljeti ti ja. Hoću vino, pjesme, žene, one koje vole mene, jednu noć i više nikada. Ostavila traga, ožiljak i ranu ko uspomena draga. Nikad više takve život opet priliku mi da, neću više tako voljeti ti ja. Hoću vino, pjesme, žene, one koje vole mene,
jednu noć i više nikada. Ako život opet priliku mi da, neću više tako voljet niti ja. Hoću vino, pjesme, žene, one koje vole mene, jednu noć i više nikada. Hoću vino, pjesme, žene, one koje vole mene, jednu noć i više nikada. Ako život opet priliku mi da, neću više tako voljet niti ja. Hoću vino, pjesme, žene, one koje vole mene, jednu noć i više nikada. Hoću vino, pjesme, žene, one koje vole mene, jednu noć i više nikada. Jednu noć i više nikada. Da, da, jednu noć i više nikada, što kaže naš dragi Zeko. Evo nas u drugom dijelu naše emisije Pisme za dušu. Dakle, dragi moji gledatelji, Frane Vukdelija, naš gost večerašnji u drugom dijelu naše emisije. Dobro, gospodine Frane, kad se mislite vratiti iz Švicarske, odnosno sad mene zanima zašto se uopće ne vraćate iz Švicarske? Sve ste napravili u životu što ste slipali. Pa je, ali, gledajte. E to ali, to me zanima. Pa ali je vrlo nezgodan, ta poveznica. U Švicarskoj sam se dobro snašao, etablirao i po struci, i društveno, pa i glazbeno. Dobro. A naravno, ta nostalgija početna koja je bila u početku mog, moram reći, života u Švicarskoj nije toliko izražena sada, a onda sam se i također etablirao i ovdje na Čiovu u okrugu. Uh-huh. Dakle, ja sam sada malo tamo, malo ovamo, malo tamo, malo ovamo. Uh-huh. A kako sam još vezan sa obavezama na institutu, kao docent, supervizor i učitelj budućih bračnih i obiteljskih terapeuta, onda me to još malo drži tamo. Dakle, i dokle god budu me htjeli na institutu i ja budem mogao to raditi dalje, vrlo rado. A ja da pravo rečem, u tom poslu, dobro, ja uživam. Dobro, to mi je drago čuti. Ja uživam sa polaznicima, pokazati im određene metode rada s ljudima, nadgledati njihov rad, kako to izgleda, ponuditi neke sadržaje. Dakle, to je otprilike što me još pomalo veže tamo. Uh-huh. Međutim, ajmo reći, distance su toliko male da ja svako malo, evo me na Čijevu, evo me ovdje u Dalmaciji. Dakle, nije to baš što bi naš narod rekao priko svita. Nego to je praktički Švicarska ispred kuće. Današnjim riječnikom gledano i tehnikom komunikacije i tako dalje. Je li vi vjerujete tim Švicarcima? Kako da li im vjerujete općenito? Pa, po mome, Švicarci su vrlo pouzdan narod i vjerodostojni, radišni, disciplinirani. Da. Zna se red, rad, sve je to sastavni dio tog ozračja. Osjećaj određene sigurnosti. Dobro. Određene... Znači, vjerujete im. Molim? Vjerujete im u nekom kontekstu? U tom okviru, da. Ako im vjerujete u tom kontekstu, onda idemo poslušati jednu pjesmu koja kaže ne vjerujem. Ne Vukdelija. Ne vjerujem, da. Može. Može. Može.
vjerujem kad ti kažu neki. Ona više ne misli na tebe, ti znaš dobro da to tako nije. Nakon tebe još svoj pogled krije. Nemoj nikad zaboravit pjesmu, čuvaj osmijeh i sjećanja snena. Ljubav tvoja na te uvijek čeka, tugu njenu blaži pjesme jeka. Zato pjevaj prijatelju, pjevaj o njoj glasnije i jače, čuće ona nama je daleko, tvoje pjesme još joj mnogo znače, čuće ona. Sme još joj mnogo znače. Ni gitaru ne ostavi po strani, ruke tvoje njoj su uvijek drage, glas i žice očaraju. S pjesmom tvojom srcu lakše bude. Zato pjevaj prijatelju, pjevaj o njoj glasnije i jače, čuće ona mada je daleko, tvoje pjesme još joj mnogo znače, čuće ona, mada je daleko, tvoje pjesme još joj mnogo znače. Zato pjevaj prijatelju, pjevaj o njoj glasnije i jače, čuće ona. Još joj mnogo znaše, čuće ona, mnogo je daleko, tvoje pjesme još joj mnogo znaše, tvoje pjesme još joj mnogo znaše. Da, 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 Frane Vukdelija. Je. Dobro. Ne znam koja je to godina bila, naš dragi Igor Cukrov je bio na Euroviziji sa pismom Lijepa Tena. Lijepa Tena? Da. Nije moguće. To je moguće. A je, psijeta, da. Da. Igor, da, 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 da. A Frane Vukdelija ima pismu svoju koja se zove Lijepa Tina. Lijepa Tina, tako je. Zanimljivo. Isto Valentin Ćori napisa ovu pjesmu. Malo šaljiva, malo ono, zafrkanska pjesma. Dobro. Ono neki, ajmo reći, leđero, lakši tekst i note. Dobro, dobro, ja bih i poslušao. Lijepa Tena, je? Ajmo, Lijepa Tina. Tina. Lijepa Tina. Lijepa Tina, može. Lijepa Tina i Frane Vukdelija. Može. Lijepa Tina i nas tri, za šanko smo cugali. Vino je u čašama, jedna pjesma na usnama. Trudimo se, ko će prije, potać njene vibracije. Tina vrtska zadirkuje, naše želje razdražuje. Grlimo se i pjevamo staru pjesmu.
pesmu svi mi znamo, ni sa Tinom nije lako, gubimo se svi polako. Grlimo se i pjevamo staru pjesmu, svi mi znamo, ni sa Tinom nije lako, gubimo se svi polako. Je boca nova stigla, na noge nas Tina digla. Pjeva, pleše, poskakuje, ni do čega sad joj nije. Snage su nam već pri kraju, naše želje malaksaju. Ni sa Tinom nema sreće, ona od nas nikog neće. Grlimo se i pjevamo staru pjesmu, svi mi znamo, ni sa Tinom nije lako, gubimo se svi polako. Grlimo se i pjevamo staru pjesmu, svi mi znamo, ni sa Tinom nije lako, gubimo se svi polako. Svi polako grlimo se i pjevamo staru pjesmu, svi mi znamo, mi sa vinom nije lako, gubimo se svi polako, gubimo se svi polako. Svi se gube kad je lijepa Tina u pitanju. Lijepa Tina i dobro vino i sve to igra određenu ulogu. Dakle, da, to je to. Onda se izgubimo. Kratko i jasno. Ne mogu vam ne spomenuti da se u vašim pjesmama javlja jedan gospodin, doktor Albert. Adolf Polegubić. Hvala. Tako je. On isto dosta radi za vas, dosta piše tih. Je, doktor Adolf Polegubić je inače urednik crkve žive zajednice u Frankfurtu, ali je veliki pjesnik hrvatski. Ja mislim da objavio nekih 15-20 knjiga svojih pjesama. Bravo. I u posljednje vrijeme, ima nekoliko pjesama koje je meni ponudio, jedna od tih pjesama je i ove godine bila izvedena na Melodijama Hrvatskog juga u Opuzenu i pripremam još neke njegove pjesme za iduću godinu. Međutim, između ostalog i Zvijezda sjajna. Zvijezda sjajna, moja Zvijezda sjajna koju je napisao doktor Ado Polegović. Bravo, idemo na poslušati. A uglazbio je to Valentin Ćorić. Zanimljivo. Ajmo poslušati Zvijezda sjajna. Usni noćas u postelji od zlata, kad pokucam, otvori mi vrata, pa da zaspen, umoran kraj tebe, jer bez tebe moje srce zebe. Usni noćas ispod ovog neba, tvoja ljubav mome srcu treba. Usni noćas na kamenu meku, neka noćas riječi srca teku. Usni noćas na kamenu meku, neka noćas riječi srca teku. Budi ona davna, moja ljubav čista, moja zvijezda sjajna. Budi ona davna, moja ljubav čista, moja zvijezda sjajna.
ispod ovog neba. Tvoja ljubav mome srcu treba. Pusti noćas na kamenu neku, neka noćas riječi srca teku. Moja zvijezda sjajna, budi ona ista, budi ona davna, moja ljubav čista, moja zvijezda sjajna, budi ona ista, budi ona davna, moja ljubav čista, moja zvijezda sjajna, budi ona ista. Dakle, hvala. Naravno, evo, vrlo brzo dođemo na kraja, nažalost, naše emisije Pisme za dušu. Ja se zahvaljujem gospodinu Frani Bogdali što je bio gost u emisiji Pisme za dušu. Za kraj ćemo čuti još jednu njegovu skladbu, Molitva se zove. Je. Tako? I kratko, režija kaže da smo već, ono, kao knap s vremenom. Hoćemo moći režija još jednu pismu? Dobro, znači ostavljamo molitvu za drugi put. Ja. Još jedan put se zahvaljujem što ste bili gosti u emisiji Pisme za dušu, do nekog drugog susreta, novi skladbi. Hvala. Puno sreće na sljedećim festivalima, to će biti vjerojatno možda i splitski do godine. Imamo moguće pjesmu Sklapon, da, koju je napisao Ivica Badurina, pa se nadam da će proći na jednom od festivala. To ja želim puno sreće. Hvala lijepa i lijep pozdrav gledateljima TV Jadran. Hvala vama na gostovanju. Dakle, to je bilo sve večeras u emisiji Pisme za dušu. Vidimo se naravno sljedeći četvrtak, a do tada stojite biti dobro i čuvajte se.